Branko Životin iz Novog Sada, 40 godina radi izrade horoskopa, gdje predviđa životnih događaja svima koji su odrasli i koji žele vlastitom voljom znati o predviđanjima. Također pruža vrlo specifična rješenja za mnoga pitanja vezana uz ljubav, posao, seks, gdje ljubav, crnu magiju, zdravlje i mnoga druga predviđanja iz oblasti okultizma. Kontakt. Email zivotinastrovojvodina.com. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda. I u vijeke vjekova. Amen. Janko Popović Volarić. Lijepe promjena u 2022. godini. Tijekom cijele 2022. godine Janko Popović Volarić bit će nabijen pozitivnom energijom i motivacijom, iako praktične okolnosti neće uvijek biti najruživijatije. Ali to Janka ne može spriječiti. Ako želi ići naprijed u životu, najbolje je to učiniti u prvoj polovici godine, jer će u potonjoj Neptun biti retrogradan, a Jankova će se pažnja više usmjeravati na nutrinu njegove duše, na njegov bogat i šareni unutarnji svijet. Janko Popović Volarić će ove 2022. godine ući u važnu fazu svog života. Neke od njegovih gorućih želja ili ambicija će se oblikovati 2022. Planete će Janku pomoći da napravi neke radikalne promjene u svom životnom stilu, karijeri i osobnom životu. Pravilno usmjeriti svoju energiju kako bi ove godine dobio najbolje nagrade u svom životu. Biće vrijeme da se malo osvrne i riješi stvari koje još ima poput odmora. Od kraja srpnja Neptunu će se pridružiti i retrogradni Jupiter, a oba planeta neće se okretati u izravnom smjeru sve do posljednjeg mjeseca u godini, i to Jupiter 24. studenog i Neptun 4. prosinca. Do tada će se stvari događati u Jankovoj duši, a tek prije kraja godine Jankova će se pažnja vratiti u vanjski svijet. Postoji element neizvjesnosti tijekom cijele godine i s vremena na vrijeme može se osjećati uznemireno. Ali općenito, godina Janku pruža sjajnu priliku da uspije i krene naprijed. Ako pažljivo i bez predrasuda prati što se događa u svijetu, moći će obnoviti sve svoje poslove, nositi se s prošlim okolnostima i time postići veću osobnu slobodu i dobrobit za sebe. Zvijezde sugeriraju da je ono što se trenutno događa u Jankovom životu trčanje na duge staze, stoga ne treba da se obeshrabri 2022. ako rezultati ne čekaju. Sada će posijati ono što će poslije rado požnjeti, to ne treba da zaboravi. Upornost se isplati, a dobra vijest je da je na pravom putu, a sada sve što treba učiniti je izdržati i ne biti obeshrabren. Godina 2022. je iznenađujuće dobra karijera za Janka Popović Volarić. Napokon će imati priliku slijediti svoje planove i snove, ali i pokrenuti posao, ako to baš želi. Ako ima tu priliku, s obzirom na vještine Janka, moći će stvoriti jako dobru stvar. Janka očekuju 2022. lijepe promjene. Branko Životin, astrolog, prognozer, hiromant, numerolog sa 40 godina radnog iskustva. Možete naručiti neku od astroloških analiza koje vršim. Izrada horoskopa sa prognozima, cijena je 200 eura. Janko točno će znati što želi u ovoj 2022. pa će pokušati to pretvoriti u prava djela i praktične korake. Planeti će Janku sigurno pomoći. Biće to godina ispunjenih želja, ali i ideja, vizija, intuicija. Ali čuvati se iluzija koje bi Janka mogla odvesti drugdje nego što želi. U stanju je gledati iza maski drugih, pa će Janko učiniti to. Ako će u 2022. Janko zaista u nečemu biti iznimno uspješan,
onda su to odnosi i emotivni život. Ovdje je upravo na ružama zahvaljujući činjenici da je u dubokom kontaktu s glasom svog srca, tako da točno osjeća kuda treba ići stepenicama njegovog života. Osim toga, može se veseliti prekrasnom zaljubljenom proljeću, jer će biti Venerin miljenik praktički kroz kvjetajući mjesec travanj. Zato uživati do kraja i ne zaboraviti na romantiku koju toliko voli. Ovo će nadoknaditi možda pomalo dosadan početak godine. Janko konačno ima priliku to promijeniti prije dolaska. Ljeto i jesen bit će promjenjiv u ljubavi i ponekad će se osjećati pomalo kao ljuljačka, ali uglavnom će biti dobro. Krajem godine može se veseliti mirnoj harmoniji, a uskraćenje dana imat će se s kim maziti za zagrijavanje. Ljeto i jesen 2022. za Janka su uspješna, period punih prilika, dobrih perspektiva, ali i svih vrsta lijepih iznenađenja koje je život pripremio Janku Popović Volarić. Sigurno će uživati u nezaboravnim odmorima, upoznat će ljubav, imat će sreće s novcem, dobit će samo lijepe stvari i lijepe promjene. Janko neće imati puno slobodnog vremena za svoju obitelj, Jankovi voljeni će ga podržati u svemu što mu bude potrebno. Na njih će se moći osloniti u svemu i pružiti mu osjećaj čvrste obiteljske pozadine. Obitelj bit će mu izvor podrške i motivacije u 2022. godini i podržavat će ga u svemu s čime se u životu susretne. Kada je Jankovo zdravlje u pitanju tijekom 2022. osjećat će se izvrsno fizički i psihički. Biće u dobroj kondiciji i preostaje Janku samo malo da prilagodi svoju prehranu. U nju staviti i puno svježeg voća i povrća, kako bi imao dovoljno vitamina. Uplate se vrše preko Western Uniona i adresira se na Branko Životin, Srbija. Kada uplatite novac, na moj mail zivotin@astrovojvodina.com pošaljete sljedeće: kontrolni broj prijenosa, NTCN. Ime i prezime pošiljatelja. Zemlja iz koje je novac poslan. Iznos koji ste poslali. Odgovor da sam novac preuzeo dajem istog dana kad je izvršena uplata. Astrološku analizu dobijate u roku 7 dana na mail koji ste poslali kontrolni broj uplate. Ako živite u Srbiji a želite neku od mojih astroloških analiza, možete izvršiti uplatu novca putem Western Uniona unutar Srbije. Šta li me čeka sutra? Saznajte šta vas sutra očekuje. Izađite u susret sudbini. Astrohiromant Branko Životin.